Emisiju Isti smo svaki četvrtak donosi vam PPD. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Isti smo. Danas ćemo govoriti o seksualnosti kao pokazatelju kvalitete života kronično oboljelih osoba. Sa nama danas u studiju je gospodin Ivica Belina, predsjednik udruge Koalicija udruga u zdravstvu. Gospodine Ivica, ova tema baš i nije, ajmo reći, istražena, njoj se puno ne govori u javnosti. Koliko se u Hrvatskoj uopće zna o kvaliteti života kronično oboljelih osoba i koliko se uopće govori o seksualnosti? I što su na kraju, što podrazumijemo pod osobe koje boluju od kroničnih bolesti? Dobar dan, za početak hvala na pozivu. Ja bih krenuo zapravo od toga što su to kronične bolesti. To su zapravo raznorodne bolesti od kojih ljudi boluju dugi niz godina, dugotrajno se liječe, koje imaju različite faze u kojima zahtijevaju različite tipove liječenja, nekakve suportivne postupke, rehabilitacijske postupke i koje zapravo značajno generalno utječu na kvalitetu života osoba koje su od njih oboljele. S druge strane, ovo što ste pitali o tome koliko je kvaliteta života nešto što uopće pratimo i nešto o čemu nešto znamo. U Hrvatskoj zapravo ne puno, zato što su zdravstveni djelatnici usmjereni najčešće na kliničke ishode nekakvog liječenja. Dakle, gleda se samo zdravstveno stanje, ne gleda se koliko je zapravo utjecaj svega toga na kompletno funkcioniranje osobe. Svi smo mi vrlo kompleksna bića i ne funkcioniramo samo u toj jednom dijelu, tako da je zapravo kvaliteta života nešto što je prilično širok, ima dosta pokazatelja. Jedan od njih je naravno i seksualnost i seksualna funkcija, o kojoj se kod nas jako malo zapravo zna, jako malo se govori, generalno se kod nas u društvu malo govori o spolnosti, a pogotovo kad se radi o osobama koje su oboljele od kroničnih bolesti. Tako da o temi nisu provedeni, nema puno istraživanja. Znam da ste vi u Savezu Multiple radili konkretno istraživanje kvalitete života oboljelih. Jesmo. I isto tako znam zapravo da su i vaš zaključak je u djelovanju vaše udruge da je zdravstvo usmjereno potpuno drugim problemima i to onim bazičnim. Tako je, tako je. A koji su to zapravo pokazatelji kvalitete života osoba koje boluju od kroničnih bolesti? Pa, generalno su pokazatelji života za sve, kvalitete života za sve nas. Znači, i način kako možemo jednostavno ispuniti svoje radno pravo, odnosno naš radni status. Nakon toga provođenje slobodnog vremena, društveni život, naši interesi, naši hobi, seksualnost između ostalog, odnosi sa drugim osobama. Primijetila sam i u radu i u svojoj udruzi, kao i vi, dolazimo zapravo iz istog svijeta, da su udruge pacijenata usmjerene, kao što sam rekla, bazičnim problemima, da zapravo kulturni život ili seksualnost je posve zanemarena tematika, kako se ona ispominje u nekim nacionalnim dokumentima koji reguliraju kvalitetu života osoba s invaliditetom i s kroničnim bolestima. Pa to je nekako potaknuto sa kako se cijelo vrijeme u društvu posljednjih 20 godina, ću se usuditi reći, najviše govori o troškovima u zdravstvu, o dugovima u zdravstvu i zapravo se zdravlje osobe promatra najviše kroz novac, kroz taj financijski aspekt. Naravno da je on vrlo važan. Onda tu dolazi ponekad do nedostupnosti nekakvih postupaka ili lijekova koji su dostupni negdje drugdje u svijetu, pa se udruge zapravo najviše baziraju na to. Treći dio je opet jedna razina svijesti koja je kod nas vrlo uobičajena, a to je da zapravo nismo spremni baš promijeniti svoj stil života i promijeniti svoje ponašanje kako bismo zapravo unaprijedili svoje zdravlje, nego očekujemo to zdravlje iz kutije ili bočice tableta. Pa
onda se nekako udruge su usmjerene više u tom smislu i u smislu dobivanja prava na tih na rehabilitaciju ili prava na nekakva socijalna pitanja. Dok s druge strane zapravo ovaj jedan aspekt cjelokupne kvalitete života je zanemaren i tu su čak otišli toliko daleko da su se u nekom trenutku čak i udruge pacijenata i s obzirom da neke od kroničnih bolesti izazivaju invaliditet, osoba s invaliditetom, isključivo bazirali na ta socijalna davanja koja mogu dobiti zbog toga što su oboljeli, a zapravo nikad se nisu borili za tu kvalitetu života i ako sam obolio, to ne znači da moram sjediti doma, nego bih želio raditi, želio sudjelovati u društvu i želio biti aktivan dionik jednog društva. Jasno. A što mislite, koliko i zašto je zapravo seksualnost tabu tema? Otkuda to zapravo u našem mentalitetu među građanima, otkud za vas to počinje? Zašto je nama zaista takav tabu pričati o tome? Pa mislim da je to nekakva kulturološka tečevina, da je seksualnost i seks i spolnost i sve što je vezano uz to nekako nešto o čemu se ne govori. Mislim da je jako mali broj osoba naše generacije zapravo o tome razgovarao sa svojim roditeljima, ali isto tako mislim, nažalost, da smo u nekom trenu imali više tih informacija iz nekakvih društvene klime i u školi i u raznim neformalnim načinima kako smo mogli steći ta znanja. Nekako mi se čini da danas mladi uz dostupnost interneta, uz dostupnost hrpe informacija, zapravo manje znaju o tome jer ih se nekako ne usmjerava koje su to informacije relevantne i o čemu bi trebali više znati. Seksualnost je nešto što čega se sramimo, seksualnost je nešto što je smiješno, što a kad vas neko pita onda se malo zacrvenite pa se malo smijete, ali mislim vrlo rijetko smo spremni o tome zapravo govoriti. Pogotovo govoriti javno. Da, zapravo ljudi imaju jako veliki problem još uz to ako imaju kroničnu bolest. Zapravo teško se povjeriti zdravoj osobi, a kamo nekoj koja još pati od stigme da je bolesna, ima kroničnu bolest. Zapravo vrlo teško im je pronaći osobu koju mogu otvoreno imati u nju povjerenje, otvoreno je priznati zaista imam taj problem, a eto, sjetila sam se recimo muškaraca kojima je zapravo seksualnost, odnosno sposobnost da budu seksualno aktivni potvrda muškosti. I onda zapravo mislim da je možda kod njih teže zapravo još priznati da imaju problem. Da, pa mislim da je tu stvar prilično slična sa muškarcima i ženama. Žene su generalno te koje su otvorenije i koje međusobno više razgovaraju, koje međusobno više razmjenjuju iskustva. Muškarci su ti kojima je jako bitno da imaju nekakvu poziciju u odnosu prema javnosti, u odnosu prema svojoj socijalnoj sredini i njima se puno teže otvoriti i reći da imaju nekakav problem. Generalno, uopće kad se govori o zdravlju, muškarci će puno rijeđe zapravo govoriti o nekim svojim zdravstvenim problemima. Znamo da se muškarci kasnije javljaju liječniku kada se dogode nekakvi zdravstveni problemi. Rijeđe traže pomoć i to je sad tu jedan problem jer se zapravo vi kao osoba osjećate manje vrijedni, što zapravo ne bi trebalo biti tako. S druge strane, seksualnost je nešto što je doista jedna od bazičnih ljudskih nagona, što se mi zbog nekakvih kulturoloških pritisaka zaboravljamo vrlo često i o čemu bi trebali vrlo otvoreno razgovarati. Mislim, vjerojatno komunicirate sa jako puno pacijenata sa različitim oboljenjima kao i mi s osobama s multiplom. Kada ste u nekoj interakciji s osobom, pretpostavljam da se vama neki ljudi isto povjeravaju što se tiče seksualne disfunkcije i problema. I na koji način zapravo vi njima možete pomoći u tom trenutku? Osim kao osoba ljudski ih možete saslušati. Što im možete poručiti, reći? Kako im zapravo kažete pa možete možda i dalje s tim živjeti ili ajmo to promijeniti? Da li ih spojite sa nekim stručnjakom ili što napravite u toj situaciji? Pa zapravo moje iskustvo je to da kada govorimo o muškarcima, to je dio koje se zapravo ne spominje. Imao sam jedno iskustvo gdje gospodin zapravo nije mogao niti izgovoriti
činjenicu, ja imam rak prostate. Nego sam ja trebao nagađati o čemu se radi. Ali s obzirom da ja nisam psiholog, nisam psihijatar, nisam psihoterapeut, ja se zapravo ne upuštam u nekakvo dubinsko ispitivanje. I mislim da to nikako ne bih smio ni trebao raditi. Češće zapravo sam razgovarao sa muškarcima koji nemaju još neki problem, ali zapravo su pokazali tu jednu razinu želje da ni ne saznaju da imaju problem, dogod ih to trenutno ne ugrožava. Tako da mislim da je to puno više što zabrinjava. Ako se netko obrati sa konkretnim pitanjem, onda uputimo na nekakve relevantne osobe koje mogu pomoći, jer nismo kompetentni u tom dijelu. Ja osobno nisam kompetentan u tom dijelu, pa se u taj dio ne opuštam. Znači, ipak postoji u zdravstvenom sustavu jedan dio gdje se osoba koja zaista ima problem ipak može povjeriti, imati povjerenja u taj zdravstveni sustav. Postoji jedan broj liječnika koji su završili edukaciju za seksualne terapeute kojima se pacijenti onda mogu javiti i sa njima porazgovarati. Isto tako mogu zapravo porazgovarati sa svojim liječnikom obiteljske medicine koji isto tako ako procijeni da postoji potreba za nekakvim stručnim i dubljim pristupom ih može uputiti kome se obratiti i kako dobiti zapravo pomoć u ovom segmentu. A da li to znači da osobe u jednom trenutku kada recimo dođu kod vas u udrugu ili uđu u zdravstveni sustav pa tijekom razgovora saznaju da ja imam problem ili su većinom osobe koje zaista već osvijeste da ja imam taj problem i onda ću krenut ću ga rješavati? A sad je ovo vrlo kompleksno pitanje i ne mogu vam jednoznačno odgovoriti na to zato što problemi budu različiti. Imate skupine pacijenata koji apsolutno ne osjećaju nikakvu seksualnu želju usred svoje bolesti, koji zbog svoje bolesti budu depresivni, tako da je to jedan segment o kojem na neki način ne razmišljaju, ne vide ga kao problem. Drugi dio je osoba koja zbog uzimanja terapije doživljavaju određene promjene u svom fizičkom izgledu, pa se mogu osjećati zbog toga i stigmatizirani i neprivlačni i nekako promijenjeni u toj svojoj funkciji. Naravno da nikad nećete osobi istaknuti ako primijetite tako nešto, dok vas same ne pitaju. A to je vrlo rijetko. I zapravo zato mislim da je vrlo važno da se oboljele osobe obrate svojim liječnicima i razgovaraju o ovome, jer im oni mogu na taj način adekvatno pomoći. Opet dolazimo do problema s kojima se bavimo i mi u Savezu Multiple, a to je ona relacija pacijent-liječnik. To je jedan problem koji se samo ne odnosi na seksualne probleme, nego na osnovne. Od pitanja kako ću ja nastaviti živjeti sa određenom bolešću s kojom živim. Da li postoji nada da će se to promijeniti? Što je zapravo potrebno u sustavu napraviti da bi ti liječnici jednostavno imali više vremena? Ili kako, na koji način bi trebali poboljšati da pacijenti imaju veći suport u tom savjetovanju i informiranju? Što uvijek nije prepoznato kao ključno kod rehabilitacije. Pa da, zapravo je izvorište većine problema u zdravstvenom sustavu. Kad govorimo o relaciji liječnik-pacijenta, upravo komunikacija. Liječnici koliko doista nemaju vremena za nekakvu opsežniju komunikaciju i dugotrajne razgovore sa pacijentima, toliko s druge strane nisu ni educirani i nisu ni spremni se upuštati u takve razgovore, pa to nekad je izgovor. To je realnost. Ja se slažem da su neki toliko opterećeni da doista nemaju vremena za razgovor sa svojim pacijentom. Tako da vi bi zapravo trebali doći sa vrlo jasno pripremljenim pitanjima što tog svog liječnika želite pitati, što od njega želite dobiti u datom trenutku da biste dobili adekvatne odgovore. Trebate postaviti pitanje. Pa naravno. A sad ono što bi trebalo napraviti je zapravo neka preraspodjela odgovornosti u zdravstvenom sustavu i to je nekakva intencija posljednjih godina, oprostite, da se zapravo formiraju specijalistički centri koji će se baviti
konkretnim liječenjem neke od bolesti. Dalje praćenje se može spuštati na nižu razinu, tako da ne bi bili zatrpani da bi imali dosta vremena sjesti i porazgovarati sa svojim pacijentom i vidjeti što je bitno. Da, uvijek je zanimljivo da udruge pacijenata uvijek imaju dobra i konkretna rješenja, a nekako zdravstveni sustav nikad ne posluša te udruge pacijenata i to primjeni barem u nekom malom postotku. Da, pa mislim da je problem unutar zdravstvenog sustava što ljudi koji u njemu rade vrlo rijetko sustav sagledavaju cjelovito. Sagledavaju obično onaj segment u kojem oni rade, problemi s kojima se oni susreću i problematiku u kojem se konkretno bave. Vrlo često zaborave da nisu u tom sustavu samostalni, nego ovise o mnogo drugih čimbenika i onda se tako nekakve ideje treba im puno više vremena da se zapravo probiju naprijed, a svako onda nekako ima osjećaj da je on upravo u tom najbitniji, najkompetentniji. Tako da mislim da nekakva razvoj multidisciplinarnog pristupa, razvoj komunikacije unutar sustava na raznim razinama gdje bi liječnici međusobno mogli izmjenjivati informacije bi puno pridonio zapravo kvalitetnim pristupom pacijentima. Evo za kraj ću vas još pitati. Naime, zaboravili smo na onu osobu koja živi sa osobom koja ima kroničnu bolest. Zapravo taj problem sa seksualnim disfunkcijama se prenosi na partnera. Kako se oni nose sa cijelom pričom? Da li zapravo tu više dolazi do nekakvog razilaženja između dvije osobe? Ta druga osoba također pati? Kako je vaš iskustvo? Pa, gledajte, mislim da je to uvijek kompleksno i svaki odnos između dvije osobe za početak dinamika između te dvije osobe i niko sa strane ne može niti uvidjeti koje su doista problemi, niti na njih djelovati. Međutim, uvijek je sretna situacija kad imate partnera koji je voljan pomoći vam živjeti sa vašom bolešću, pomoći vam prihvatiti život sa vašom bolešću. Nekad je njima i teže nego oboljelim osobama. Svi smo različiti, ne nosimo se svi jednako sa problemima, tako da u ovoj priči je doista potrebno jako puno dobre volje i jako puno međusobnog razumijevanja dvaju partnera da bi potražili pomoć eventualno, da bi ohrabrili svog partnera koji je bolestan. I to je proces. Međutim, treba potražiti pomoć. Gledateljima biste poručili ako imaju bilo kakav sličan, manji, veći problem, kome se mogu obratiti? Pa ja bih preporučio doista da se obrate za početak svom liječniku obiteljske medicine koji sigurno zna i poznaje osobe koje se bave ovom problematikom, kojima ih mogu uputiti, gdje bi mogli otvoreno porazgovarati o ovom problemu i pokušati ga riješiti. I naravno mogu se obratiti i vama? Mogu, mi ćemo im dati informacije. Mogu i savezu u kojem ja radim. Naravno. Eto, zahvaljujem se na gostovanju. Hvala na pozivu. Dragi gledatelji, hvala vam lijepo što ste bili s nama. Eto, nadamo se da ako imate bilo kakav problem, da ćete uspješno nas kontaktirati, da ćemo riješiti taj problem koliko god možemo i udruge pacijenata na kraju krajeva tu su isključivo zbog vas. Hvala vam lijepa i doviđenja. Emisiju Isti smo svaki četvrtak donosi vam PPD.